Hvaljeni su svi Marija, dragi slušatelji Radio Marije. Slušate emisiju Biti mala Marija, koju vodi i uređuje Lilja Soldo. Evo nas već u polovini mjeseca srpnja, kad mnogi od vas idu na dugo očekivani odmor, priželjkujući da će odmoriti i dušu i tijelo. Ali nažalost, mnogi odmore tijelo, ali dušu ne. Kako i kamo pobjeći od negativnih misli, problema, težine svakodnevnog života? Kamo god da krenemo, naše misli putuju s nama. Iz tog razloga, današnja tema emisije je Isuse, misli ti. Isuse, misli ti. Neka moja volja sada umre u meni. Isuse, misli ti. Ja ne znam kako dalje, ali znaš, to znaš ti. Na početku emisije poslušat ćemo Sanju Popadić i njezino svjedočanstvo. Ovako Sanja piše: toliko sam se puta razočarala i to me znalo tako baciti u očaj i negativne misli i takva razmišljanja da ponekad ne bih cijeli dan došla k sebi. Koliko god sam se trudila, te crne misli bi me nadjačale. Kao da se cijeli svijet predamnom ruši kao kula od karata. Taman kada sam mislila da će sve biti savršeno i lijepo, bude sve samo ne tako. Oduševim se i obradujem nekoj osobi kako će ona dati sve o sebe i neću imati nikakvu brigu, a kad ono tamo totalno razočarenje. Pitam se onda, pa zar nisam zaslužila bolji i ljepši život bez razočaranja? Nakon toga shvatim da se nikad ne mogu razočarati ako se čvrsto držim i jednog i jedinog spasitelja svijeta, a to je Isus Krist. Ako se njega držim i njemu se uvijek iznova okrećem, mogu se samo čuda i nevjerovatne dobre stvari događati. Samo on može dati da iz totalnog razočaranja, tuge, muke i patnje nastane dobro. Samo Isus to može dati, jer on jest punina života i on te jedini može uvesti u tu puninu, u cjelovitost života. On me vodi ponekad teškim i vrlo, vrlo trnovitim putevima, ali zato da bih ojačala, da bih imala priliku trenirati i istrenirati sebe i svoje povjerenje prema njemu. Uvijek sam mislila kako sam ja zapravo jako nasmijana i pozitivna osoba, sve dok nisam naišla na neki problem, brigu ili uvredu. A nažalost, to sam gotovo pa svaki dan doživljavala. Uvijek bih potonula i nisam se mogla baš tako brzo izvući iz tih negativnih misli koje su me napadale poput nekog čudovišta, iako sam bila društvena i nasmijana osoba. Taman kada bih se pridigla, evo ga opet, novi problem. I još barem novih 5 ljudi kojima moram oprostiti, koji su me uvrijedili. I tako, iz dana u dan, sve dok nisam spoznala da nije meni dan savršen život u kojem bih ja uživala i ne bih imala problema, a kamoli da mi je darovan život bez razočarenja. Ne, svakako ne. Život mi je darovan da se poput sportaša uvijek iznova izdignem, treniram i pobjeđujem svaku tu prepreku, svaku tu dionicu svoje staze. Dan mi je da poput plivača marljivo i svakodnevno treniram ne bih li isplivala svoju dionicu puta, a na tom putu me čekaju mnoge prepreke, grčevi, zamor
i borba sa samom sobom. Potrebno je uvijek iznova ojačati i kretati se u životu jedinom, a to je Isus. Jer on nama kaže: ja sam put, istina i život. Isuse, misli ti, neka moja volja sada umre u meni. Isuse, misli ti, ja ne znam kako dalje, ali znaš, to znaš ti. Isuse, misli ti, to je predivna molitva svećenika u kojem se Padre Pio posebno divio. Dolindovu molitvu predanja možemo moliti kao devetnicu ili kad god nas kušnje napadaju. Sam Dolindo je rekao, kaže, zvali su me Dolindo, što znači bol. Poznata je priča o jednoj grupi hodočasnika koji su putovali iz Napulja u San Giovanni Rotondo kako bi vidjeli Padre Pia, slavnog sveca sa stigmama. Kad je Padre Pio saznao da su iz Napulja, rekao je: pa zašto ste došli ovamo da me vidite kad među sobom imate Don Dolinda? A Don Dolindo piše jednu predivnu meditaciju koju je sam Isus nadahnuo. Kaže ovako: zašto se nepotrebno uznemirujete? Prepustite meni brigu za vaše stvari i sve će biti dobro. Sve će se smiriti. Zaista vam kažem da svaki čin pravoga, slijepoga, potpunog predanja meni rješava najzamršenije situacije. Predati meni neku situaciju ne znači ljutiti se, mučiti i očajavati, obraćajući mi se uznemirenom molitvom, jer ja vas pratim i mijenjam nemire u molitvu. Predati se znači blago zatvoriti oči duše i ne misliti na žalost. Nanovo se predati u moje ruke kako bih vas ja prebacio kao zaspalu djecu u majčinu krilu na drugu obalu. Vaše razglabanje i razmišljanje o problemima, vaša zaključivanja, vaše želje da se sami uhvatite u koštac s onim što vas muči, uznemiruje i žalosti, to je velika napast. Zašto meni ne predate svoje brige i probleme? Koliko stvari ja činim kada se duša u svojim potrebama, bilo duhovnim, bilo tjelesnim, meni obraća. Gleda me i kaže mi: Isuse, misli ti, zatvori oči i odmaraj se u meni. Malo milosti dobivate kada žarko želite da ih dobijete i dosađujete molitvama, a dobivate mnogo kada se u molitvi potpuno povjerite meni. Vi u boli molite, u biti da vam uklonim tu situaciju ili problem, ali da to učinim kako vi hoćete. Obraćate se meni, ali hoćete da se ja prilagodim vašim idejama, poput bolesnika koji liječniku sugerira kako da ga liječi. Ne činite tako, nego molite kako sam vas učio u Oče našu. Sveti se ime tvoje, to jest budi proslavljen u mojoj potrebi. Dođi kraljevstvo tvoje, to jest neka sve vodi prema ostvarenju tvoga kraljevstva u nama i u svijetu. Budi volja tvoja, znači misli ti, Isuse. Isuse, misli ti, neka moja volja sada umre u meni. Isuse, misli ti, ja ne znam kako dalje, ali znaš, to znaš ti.
ja posredujem svojom svemoći i rješavam najzamršenije situacije. Evo ti vidiš kako zlo napreduje umjesto da gledaš kako ono opada. Ne uznemiruj se, zatvori oči i reci mi s pouzdanjem: budi volja tvoja. Misli ti, Isuse. Rekoh ti da ja mislim i posredujem kao liječnik i činim također čudo kad je potrebno. Pa vidiš kako si nemoćan. Ne brini se, samo zatvori oči i reci: misli ti. Rekao sam ti da ću ja misliti. Suprotno predanju je zabrinutost, uznemirenost i razmišljanje o posljedicama nekog čina. To je isto kao uznemirenost djece koja zahtijevaju da mama misli na njihove potrebe na način kako to oni žele i da im ispuni sve njihove ideje i hirove. Zatvorite oči i dopustite da vas nosi struja moje milosti. Zatvorite oči i dopustite mi da djelujem. Zatvorite oči i ne mislite na sadašnji čas. Odbijte misao na budućnost kao iskušenje. Odmarajte se u meni, vjerujući mojoj dobroti i kunem se svojom ljubavlju da ću, ako mi u svom predanju samo kažete misli ti, zaista misliti na vašu situaciju. Da ću vas utješiti, osloboditi i voditi. I kada vas moram voditi drugim putem od onoga kojeg ste vi zamislili, onda vas i podučavam. Nosim vas u naručju jer nema moćnijeg lijeka od mog posredovanja s ljubavlju. No, ja mislim samo onda kada vi zatvorite oči. Vi ne možete spavati, vi želite sve provjeriti, ispitati, na sve misliti. Tako se prepuštate ljudskim silama ili još gore ljudima, pouzdajući se u njihovo posredovanje. E upravo tu smeta mojim riječima i mojim vidicima. O, kad bi samo znali koliko ja čekam na ovo vaše predanje, da bih mogao iskazati dobročinstvo i kako sam žalostan kad vas vidim uznemirene. Sotona upravo nastoji da vas uznemiri kako bi vas istrgnuo iz mojih ruku i učinio vas plijenom ljudskih inicijativa. Pouzdajte se zato u mene, odmarajte se u meni, predajte se meni u svemu. Ja činim čudesa onoliko koliko se vi meni predajete, a ne koliko se vi u sebe pouzdajete. Ja dijelim milosti kad ste vi u potpunom siromaštvu. Kad imate neke svoje izvore, makar i neznatne, ili ako ih tražite, vi se nalazite u prirodnom polju. Slijedite prirodni tijek stvari u kojima je često upleten sotona. Nitko od onih koji su raspravljali ili mozgali nije činio čudesa, pa niti sveci. Samo onaj koji se prepušta Bogu može djelovati na božanski način. Kad vidiš da se stvari kompliciraju, reci u duši zatvorenim očima: Isuse, misli ti. Oslobodi se svojih misli. Usmjeri pozornost na drugo, jer tvoja je pamet ograničena i teško možeš prepoznati zlo. Zato se uvijek pouzdaj u mene, a oslobodi od sebe. Čini tako u svim svojim potrebama. Činite tako svi, pa ćete neprestano gledati velika i tiha čudesa. Kunem vam se svojom ljubavi, ja ću misliti, budite sigurni. Molite uvijek u raspoloženju predanja i uživat ćete veliki mir i velike plodove, pa i onda kad vam daje milost žrtvovanja, naknade za grijehe i obnovu ljubavi koje nosi trpljenje. Pa čini li se to nemoguće?
Zatvori oči i reci svom dušom: Isuse, misli ti. Ne boj se, ja ću misliti. A ti ćeš u poniznosti blagoslivljati moje ime. Tvoje molitve ne vrijede toliko koliko vrijedi ovo pouzdano predanje. Sjeti se dobro toga. Nema učinkovitije devetnice od ove: O Isuse, predajem se tebi, misli ti. Isuse, misli ti, neka moja volja sada umre u meni. Isuse, misli ti, ja ne znam kako dalje, ali znaš, to znaš ti. Predaj se mom srcu i vidjet ćeš. Hoću da vjeruješ u mojoj svemoći, a ne svom djelovanju. Dopusti da ja djelujem u tebi i preko tebe u drugima. Traži moju intimnost, utaži moju žeć za tobom, da te mogu obogatiti, ljubiti kako ja želim. Dopusti mi da dođem, dopusti da te posjetim, dopusti mi da izlijem na tebe svoju svemoć. Ako budeš uz mene, ne trudeći se svojim snagama učiniti nešto i dokazujući svoju sposobnost, bit ćeš svjedok svoje vjere i moje svemoći. A ja ću biti uz tebe kad govoriš, hodaš, radiš, kad moliš ili spavaš, jer miljenicima svojim i usnu dajem. Ostaneš li uz mene i ne budeš li jurio i brinuo se za svoje interese, prepustiš li se s potpunim pouzdanjem meni, daću ti sve što ti je potrebno prema mom vječnom planu. Daću ti osjećaje koji su ti potrebni, daću ti sućut prema bližnjemu. Učinit ću da govoriš i činiš ono što ja hoću. Tada će tvoje djelovanje proizilaziti iz moje ljubavi. A ja ću tada sam moći, a ne ti svojom aktivnošću, privesti novu djecu koja će se roditi u meni. Učinit ću toliko koliko ti budeš htio biti pravi sin kao moj jedinorođenac. Jer znaš, ako budeš vršio moju volju, bit ćeš moj brat, moja sestra i majka. Da bi me mogao ponijeti drugima, da bih ja nalazio novu djecu, da bi se ja mogao roditi u drugima. Tako ću ja, služeći se pravim sinovima, moći stvarati nove sinove. Ono što bi ti učinio da uspiješ, sve je ništa u usporedbi s onim što ja činim u tajnosti srdaca onih koji ljube. Ostanite u mojoj ljubavi. Ako ostanete u meni i ako moje riječi ostanu u vama, tražite što hoćete i bit će vam. Samo recite: Isuse, misli ti. Isuse, misli ti, neka moja volja sada umre u meni. Isuse, misli ti, ja ne znam kako dalje, ali znaš, to znaš ti. Dragi slušatelji, u drugom dijelu emisije Biti mala Marija reći ću vam par rečenica o svećeniku Don Dolindu koji je napisao meditaciju Isuse, misli ti. Ime Dolindo potječe od latinske riječi dolor, što znači bol. Doista, kao i Padre Pio, patnja je obilježila velik dio Don Dolindovog svećeništva i veći dio njegovog života. Pa ipak to je poziv svećenika,
da se otajstveno, a katkad i fizički sjedini s Kristom. Odgovor je na Isusov poziv: uzmi svoj križ i slijedite me, i riječi svetog Pavla: u svom tijelu dopunjam što nedostaje mukama Kristovim. Don Dolindo je upravo to učinio. Njegova najpoznatija molitva je molitva: Isuse, misli ti. Zašto se nepotrebno uznemirujete? Prepustite meni brigu za svoje stvari i sve će biti dobro, sve će se smiriti. Zaista vam kažem, svaki čin pravog, slijepog, potpunog predanja meni rješava najzamršenije situacije. Predati meni neku situaciju ne znači ljutiti se, mučiti i očajavati. Obraćajući mi se uznemirenom molitvom, jer ja vas pratim i mijenjam nemire u molitvu. Nema učinkovitije devetnice od ove: o Isuse, predajem se tebi, misli ti. Don Dolindo je rođen 6. listopada 1882. u Napulju. Bio je peto od 11 djece. Iako je obitelj bila dio napuljske više klase, prihodi su im bili ograničeni zbog Dolindova oca, koji nije pokazivao brigu ni adekvatno skrbio za djecu. Majka je dugi niz godina trpjela okrutnost svog supruga, ali kad je Rafaele 1986. godine učinio preljub, izgubila je strpljenje. Nakon razgovora sa svojim ispovjednikom, Silvija je odlučila napustiti supruga. Uzela je djecu i otišla živjeti s bratom. Alimentacija koju je dobivala nakon razvoda nije joj omogućila uzdržavanje cijele obitelji. Rješenje je bilo da najstarije sinove, Elija i Dolinda, pošalje u internat. Dječaci su svoje obrazovanje započeli u školi misionara Svetog Vinka Paulskog. Dolindo, koji od malih nogu želio postati svećenik, bio je sretan, ali Elio nije osjećao poziv i bilo mu je teško prihvatiti ovu odluku. Ipak, brzo se snašao u školi, što se za Dolinda nije moglo reći. Najviše zbog toga što zbog oca nije redovito išao u školu, pa je na početku imao problema s učenjem. Svoje poteškoće povjerio je Majci Božjoj i molio joj se: pomozi mi ako trebam postati svećenik. I onda nakon nekog vremena primijetio je da lako usvaja teološka, biblijska i filozofska znanja, dok su mu drugi predmeti još uvijek bili teški. Njegov napredak za vjerske predmete brzo je primijećen i uvažen. Dolindo je 1901. godine položio redovničke zavjete, a 1905. zaređen je za svećenika. Međutim, tu njegova patnja nije završila. Godine 1907. zamoljen je da procijeni istinitost mističnih iskustava koje je doživjela vidjelica Serafina. Nakon istrage slučaja nije mogao čiste savjesti tvrditi da vidjelica to izmišlja, što se mjesnom biskupu nije svidjelo. Stoga je Kongregacija za nauk vjere Dolinda optužila za propovijedanje hereze. Suspendiranje sa svećeničkih funkcija, zabranjeno mu je i slaviti svetu misu, a u međuvremenu je poslan na psihijatrijski pregled, a nad njim je učinjen i egzorcizam. Nepune 3 godine kasnije vratio se pastoralnom radu. U svojoj je župi oko sebe okupljao mlade. Mnogi su u Don Dolindu dolazili na ispovjed, ali i radi duhovnih savjeta. Imao je dar razlučivanje. Također imao je specifičnu naviku dijeliti sve te sličice, ali i slati razglednice na razne adrese na kojima je uvijek bila napisana rečenica ili dvije. Neumorno je jačao i prosvjetljivao druge ljude, dajući im svojevrsnu duhovnu poruku koja je obično započinjala riječima: Isus tvojoj duši, Marija tvojoj duši,
ili to sam ja, Isus, tebi govorim. Svjedočanstva mnogih ljudi pokazuju da su njegove vizije i predviđanja bila izuzetno točna. Činilo se da je otac Dolindo čitao duše i odgovarao na najveće patnje koje su u njima bile skrivene. Imao je isti dar čitanja ljudskih duša kao Padre Pio. Unatoč nesumnjivim pastoralnim uspjesima ili možda upravo zbog njih, nevolje Don Dolinda s kongregacijom svete službe nisu stale. Optuživali su ga za previše moderne metode navještenja Božje riječi. On je svjestan vlastitih iskustava pokušao propovijedati evanđelje na najjednostavniji i najslikovitiji mogući način. Usporedio je, na primjer, vjeru s tjesteninom, a Božju riječ s kuhanjem graha. Oni koji su slušali njegove propovjedi, poticali su ga da ih zapiše i objavi. Godine 1921. ponovo je suspendiran. Iako je svih optužbi za herezu konačno oslobođen 1937. godine, njegove su knjige zabranjene još dugo nakon njegove smrti. Tijekom suspenzije posvetio se molitvi pred presvetim sakramentom. Razgovarao je s Isusom licem u lice, a također je imao i vizije Marije i anđela. Jasno je mogao čuti Isusov glas kako govori u njegovu srcu. Na tim je sastancima crpio snagu da ustraje u vjeri unatoč progonima. Oni su bili izvor njegovih prodornih predavanja o teškim teološkim pitanjima, a iz njih je poteklo znanje ljudskih duša. Dolindo je jednostavno prenosio ono što je čuo od Isusa. Tijekom jednog od mističnih iskustava, Don Dolindo je zapisao riječi molitve koja odzvanja cijelim svijetom. Zvuči vrlo slično kao i riječi koje je čula i sveta Faustina. Ključna je poruka te molitve. Isuse, misli ti. To je molitva punog predanja, povjerenje svih stvari i problema Isusa. Međutim, ovo nije jedina molitva koju je za sobom ostavio Don Dolindo. Objavljeno je nekoliko desetaka svezaka njegovih spisa koji uključuju komentare na gotovo sve knjige Svetog pisma, razmišljanja, tekstove s razglednica poslane vjernicima te njegove molitve Bogu i Majci Božjoj. Otac Dolindo umro je 1970. godine. Nakon mnogo godina provedenih u patnji, posebice zbog toga što nije bio u mogućnosti do kraja služiti vjernicima. Nedavno je otvorena kauza za njegovo proglašenje blaženim i svetim. Dragi slušatelji, Don Dolindo je umro, ali njegova meditacija o Isuse, predajem se tebe, misli ti, živjet će vječno. Zato, dragi slušatelji, priuštite sebi odmor u kojem nema nevolja, tjeskobe, žalosti. Nemojte razmišljati ni o čemu, već samo recite, Isuse, misli ti. Isuse, misli ti, neka moja volja sada umre u meni. Isuse, misli ti, ja ne znam kako dalje, ali znaš, to znaš ti. Umorna sam od razmišljanja, umorna od svojih misli. Sama ne vidim izlaza, ali imam u tebe povjerenja. Isuse, misli ti, neka moja volja sada umre u meni.
Isuse, misli ti. Ja ne znam kako dalje, ali znaš, to znaš ti. Ja znam da ti od vječnosti imaš za mene plan, a ja se mučim iz dana u dan. Oprosti mi što ti se ne znam predati, evo ti sada sve, vodi me ti. Isuse, misli ti, neka moja volja sada umre u meni. Isuse, misli ti, ja ne znam kako dalje, ali znaš, to znaš ti. Isuse, misli ti, neka moja volja sada umre u meni. Isuse, misli ti, ja ne znam kako dalje, ali znaš, to znaš ti. Dragi slušatelji, slušali ste emisiju Biti mala Marija koju vodi i uređuje Ljilja Soldo. Prepustite sve svoje brige i probleme Isusu i odmorite dušu i tijelo. Želim vam svima lijep, ugodan i blagoslovljen dan. Ostanite i dalje na valovima Radio Marije uz naš program.